Poštovani gledatelji, dobro večer. Nakon nekoliko upita posljednjih mjeseci da gostuje u emisiji Intervju tjedna, Katarina Malenica, direktorica vodovoda i kanalizacije, nije se odazvala. Međutim, Zvijezda je prevažna tema da se o njoj ne bi pričalo, stoga smo u goste pozvali predstavnike građanske inicijative Zvijezde i Gaze, Milana Medića i Matiju Volnera. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Dobro večer. Evo, nekakve najnovije vijesti koje smo sad čuli na gradskom vijeću održanom ovog tjedna. U Gambonovoj i Bencetićevoj neće se koristiti talbe. Gradilište je zatvoreno, inspekcija sada radi svoje. Kako gledate, jeste li sada zadovoljni s tim nekakvim malim pomakom, gospodine Mediću? Pa to je jedan mali pomak na koji smo mi ukazivali već duže vrijeme. Dakle, sva struka građevinska koja je savjetovala i koja još uvijek savjetuje našu građansku inicijativu je govorila o tome da se talpe ne koriste u naseljenim mjestima, a pogotovo ne u starim gradskim jezgrama, i praksa je to i pokazala da su katastrofalna oštećenja tom tehnologijom zaštite građevinske jame prouzročena. Tako da to je sada jedan mali pomak i nadam se da ove tri spomenute ulice će se raditi drugom tehnologijom. Mi ćemo definitivno na tome nastojati, te da će se uspjeti izbjeći takova oštećenja. Međutim, čak i kod, ako se nestručno radi kao što se ovdje radilo, čak i kod korištenja drugih tehnologija zaštite građevinske jame, oštećenja su moguća. Ta oštećenja i odabir talpa najbolje ste osjetili vi, gospodine Volneru, na svojoj koži, na vašem objektu, da, na vašoj kući. Oštećena je, ne možete boraviti u njoj. Kako je stanje, kolika je šteta? Pa grad je, odnosno vodi kanalizacija, ne znam točno tko je, poslao tvrtku koja je napravila plan sanacije zgrade, znači zgrada je za rušenje, u potpunosti se raspala, ona je oštećena 25. rujna, znači od rujna prošle godine su se počele koristiti talpe na ovoj trasi u gradu Karlovcu gdje su se pojavila najveća oštećenja. Baš kako sam i rekao i prije, meni je svašta se u poslu dogodi. Može doći do oštećenja, svako pogriješi. Možda je smiješno reći, ja se možda ne bih niti ljutio i možda bih nešto i razumio, da kad su oštetili moju zgradu, da su stali, napravili nekakvu reviziju iskopa, reviziju postupanja sa tim jamama i tim dijelom ovoga infrastrukture. Ne, oni su moju zgradu oštetili, nastavili dalje i tako oštetili zapravo sve zgrade na trasi iskopa gdje su koristili talpe. Mi smo se preselili, živimo sada na drugom mjestu. Ne znam što bi bilo da nismo imali stan. Vjerojatno bi bili na ulici ili bi nekako nas neko zbrinjavao, što je meni poražavajuće. Znate, kad imate 50 godina pa vas da neko zbrinjava, mislim, to je tragedija, ali ajde recimo da život je takav. Šta će se sada dalje događati, oni, da li će ta tvrtka uopće ovdje nastaviti raditi ili neće, znam da je to sad pitanje. Tražili smo i tu izvanrednu reviziju. Mislim da će do nje sada doći, pogotovo ako ova tvrtka koja sad radi ode, pretpostavljam će se morati utvrditi nekako nulto stanje nakon što oni odu. Tako da ta će se najbolje vidjeti u principu kako se do sad radilo i što se napravilo. Gospodine Mediću, šaljete, odnosno građani Zvijezde šalju fotografije s terena. Ovaj tjedan trebala je biti inspekcija na gradilištu. Gradilište bi trebalo biti zatvoreno, međutim nije baš tako. Evo, gradilište je zatvoreno, ali radi se i dalje. Dakle, tvrtka izvođača i dalje krši zabranu izvođenja radova. Danas se rade punom parom, su se radili radovi. Kopaju se novi šančevi, novi jarci, postavlja se instalacija. Naši aktivisti su zvali vodovod i kanalizaciju koja im je potvrdila da je gradilište doista zatvoreno, da je izvođač dobio nalog da sanira gradilište i da ga zatvori. Umjesto toga da ga sanira i zatvori, oni su navalili punom parom sa mehanizacijom i kopaju i dalje. Poslao sam vam i slike i vama i drugim medijima. I te slike sve smo prijavili građevinskoj inspekciji. Gospodine Volner, možemo se malo vratiti. Česti argument koji se nekako pojavljuje u javnosti da su oštećene zgrade zbog toga što nisu održavane. Evo, što vi kažete na to? Pa gledajte ovako, na terenu imate ono što imate. Sad, da li razgovarati o tome da li su zgrade održavane ili nisu, mi svako od nas koji stanujemo znamo
šta smo radili u svojim kućama. Recimo, na moje zgradi je uređivan krov, uređivano je dvorište, išli smo, povećali smo si priču, govorim konkretno kod nas. Znači, svaka zgrada je polako počinjala ili radila nešto u ovo vrijeme, koristila sredstva koja se mogla koristiti od grada, jedno vrijeme toga niti nije ni bilo. Ali gledajte sad, mislim, kako je to naopako postavljeno. Znači, netko dolazi u grad Karlovac i ide raditi radove, a te radove ne prilagođava situaciju koju zatiče, nego izjavljuje naravno da ćemo vam srušiti kuće jer ih niste održavali ili one nisu u stanju da izdrže, vjerujte mi, nisu u stanju da izdrže radove koje ne bi niti jedna zgrada izdržala. Recimo, uopće u javnost nije išlo, ja ne znam da li je to, ali koliko su naše saznanja, zgrada parohije do pravoslavne crkve, do Svetog Nikole je također pukla. To je zgrada koja je rađena prije manje od 3 godine, sa modernim tehnologijama, najnovim, normalna zgrada koja je kao da radi neko sada svoju obiteljsku kuću. Znači, serklaže, beton, temelji i tako dalje. Armirani beton, sve. To je znači, i veleučilište koje je obnovljeno nedavno, isto je oštećeno. Ja? Tako da ovoga, ključne reći ovo, tehnologija nabijanja žmurja ili talpi nije predviđena za naseljena mjesta. To se radi u nekakvim greenfield investicijama, vani gdje nemate ništa, jel? Gdje nemate ugroze za bilo kakve zgrade i to tamo se koristi. Nitko od nas u našoj inicijativi nije stručan za te posle, ali imamo, hvala Bogu, jako puno prijatelja koji se time bave. Slali su nam svu moguću dokumentaciju, svi se oni čudara, znate, ali to ispada naš grad jako loš. Jer ovoga, nitko ne može vjerovati, iskreno ću vam reći, nitko ne može vjerovati da je to grad dopustio, a je. Znači, ugrozili su građani. Sad reći, ovoga, niste održavali zgradu, mislim, to je tako ružno da ovoga, brane neobranjivo. Ne mogu to braniti. Te postupke ne mogu braniti. Inicijativa je nekako osnovana kada su se gradovi počeli približavati Gazi, je li tako? I onda ste htjeli zaustaviti tu priču da se ne proširi i na drugi kvart. Ne, uopće, dapače, stanovnici Zvijezde su krenuli nešto ranije kada su osjetili u rujnu, ako se ne varam, Matija će to bolje znati, kad su nastale prve štete kod njih. Da. Mi smo se uključili u ožujku kad smo shvatili da će istom tom tehnologijom nastaviti raditi Gazu, tako da možemo reći da negdje već evo, više od pola godine postoje ove inicijative. Znači, u rujnu, kad se meni dogodilo što se dogodilo, prošle godine, mi stvarno kao familija nismo htjeli ići u javnost. Nekako nismo to htjeli, mislili smo da će se to riješiti nekako civilizirano, ovako, nekakvim direktnim sastancima. Međutim, znate što, meni se od tada, od kad se to dogodilo do osnivanja inicijative u Zvijezdi, nitko ništa nije obratio. Tek kad smo mi krenuli u javnost, tek u siječnju kad smo krenuli nakon nove godine, smo se dogovorili, sad je dosta, razumijete, i krenuli smo u javnost, osnovali tu inicijativu, prikupili smo 600 potpisa u peticiji gdje su ljudi tražili zaustavljanje radova i nekako da se stane na lopti, da se kaže šta ćemo sad, ovo ovako ne ide. Tek tada je krenulo se s nama razgovarati, znači tek kad smo mi napravili medijski pritisak, ja vas stvarno zahvaljujem vašoj kući, TV Trendu, vi ste nas stvarno od početka pratili, dolazili i mislim da je to izvanredno, jel? Da se nekakva, nemo reći, nekakvo susjedstvo i građani, tvrtke međusobno pomažu protiv zajedničnog neprijatelja, recimo to tako, da. Jer uništavaju našu baštinu. Kada je to malo više bilo prisutno u javnosti, tada je bilo aktualizirano 4 uvjeta koje je inicijativa imala. Koji su to uvjeti bili i jeste li uspjeli i šta do sada postići? Jesu li neki od njih zadovoljeni? Niti jedan od uvjeta nije zadovoljen. Dakle, mi smo tražili trenutan prekid radova. Kao što vidite, oni rade i pod zabranom i pod zatvorenim gradilištem. Tražili smo potom stručnu reviziju, dakle nezavisnu stručnu reviziju koja bi pregledala sve od projektne dokumentacije, glavnog izvedbenog projekta, posebno obratiti pažnju na elaborate zaštite građevinske jame, zatim građevinske dnevnike, da se vidi kako je to u praksi rađeno i kako je uopće moglo doći da po izjavama samog vodovoda i kanalizacije 54 objekta u Zvijezdi, to je 20% stambenog fonda Zvijezde, oštećeno, od toga 6 zgrada maltene za ruku.
rušenje. Vodovod i kanalizacija i naša gradska uprava, nažalost, odbijaju taj naš glavni zahtjev i pod vrlo smiješnim izgovorom. Mi smo naime tražili da kriterij za kuću, za firmu koja će raditi nezavisnu reviziju, bude 90% bodova da bude stručnost i referenca, 10% cijena. Oni su tražili obrnuto da bude 80 ili 90% cijena, a samo 10 ili 15, 20% stručnost. Drugim riječima, oni zagovaraju još uvijek i sada jeftinu i nestručnu reviziju, za koju mi naravno kao građani vjerujemo da će pokriti sve i napisati da je sve bilo u redu. U isto vrijeme katastrofalne posljedice su svima vidljive na terenu u Zvijezdi. Tako da ta dva glavna zahtjeva jednostavno nisu ispunjena. Pored toga, druga dva zahtjeva su bila da se utvrdi stanje u zgradama, u svim kućama, u ulicama u kojima se tek trebaju početi raditi radovi. Nažalost, oni su nešto to počeli. Još niko nije dobio, koliko ja znam, elaborat statičke procjene svoje kuće. A u Zvijezdi su to radili, nažalost, tek kad su porazbijali sve zgrade. U svibnju ove godine su još radili utvrđivanje stanja u Zvijezdi za kuće koje su proljetost ili zimus pukle. I onda tek kada nezavisna revizija kaže što su uzroci, kada ih otkloni i kada se nastave radovi, onda tek četvrti uvjet je bio da se dosljedno i striktno provodi nadzor nad na gradilištu, jer sada u ovom trenutku možemo reći da se nadzor ne provodi. Uh-huh. Ne provodi se redovito. Uh-huh. To su pokazale i brojne naše slike koje stalno šaljemo. Građani dojavljuju nama, mi dojavljujemo medijima i vidi se da nadzor nije na gradilištu. Uh-huh. Gospodine Volner, prije koji mjesec dobili ste odbijenice od osiguranja. To je isto bio jedan nesretan trenutak u cijeloj ovoj priči. Koje sad informacije imate? Ko bi trebao obnavljati te vaše objekte? Da, gledajte ovako. Znači, ono što mi sumnjamo je da su u tijeku radova, kad se shvatilo da je došlo do oštećenja i koji su uzroci oštećenja, to su vibracije, da se jedna dodatna klauzula, da je izvođač i Croatia osiguranje, da su napravili novu klauzulu u kojoj nije izvođač odgovoran za radove 5 metara od znači predmeta radova. Zamislite, znači, apsolutno se ih na taj način izuzima iz odgovornosti. Ono što nas uvjerava gradonačelnik, poslao nam je svima dopis u kojima je prema zakonu o obaveznim odnosima su oni ugovor u svome u međusobnim odnosima izjavili da su oni solidarno odgovorni. Tako da znači da svo troje su odgovorni u cijelosti. Uh-huh. Znači da recimo jedan otpadne, drugi ovo dvoje će nadoknaditi ili samo jedan. Uh-huh. Ono što se ja kao građanin bojim je da ako izvođač se na neki način uspije izvući i izuzme, pazite, tu štetu ćemo platiti opet mi građani. Uh-huh. Nema ko drugi. Direktorica Malenica je sada na gradskom vijeću rekla da će svi oni kojima su objekti oštećeni biti pozvani na razgovor. Mislite da će to nešto riješiti? Ja sam dobio sada nedavno jednu ponudu od vodovodne kanalizacije za obeštećenje što se tiče izgubljene dobiti, jer smo mi, kad smo se trebali preseliti, namjeravali taj stan iznajmiti. Pa obzirom da imamo stan, znači ne treba nekakav dodatni stan, dogovarali smo da nam oni tu štetu plaćaju. Po tom njihovoj ponudi dopisu ja ne mogu vjerati, ja ne mogu sad to iznositi ovdje, ali to su tako neprihvatljive prijedlozi da mislim da oni se još nisu osvijestili svoju krivicu, nisu osvijestili nekakvu odgovornost. Od toga se stalno bježi. Ja ih jednostavno razumijem, imamo dvije zapravo stranke tu što se tiče preko puta, znači sučelice nama je izvođač i investitor. Oni će se morati među sebe dogovoriti što je za što odgovoran. Ali a priori odbijati nekakvu odgovornost, a priori govoriti da oni ne mogu preuzeti nikakvu odgovornost nakon svega, mislim da nije niti odgovorno, niti politički što se tiče njih odgovorno, niti pametno. Vidjet ćemo kako će to na kraju ispasti, da.
Kako vi na to gledate, gospodine Medić? Nas jako čudi da je grad Karlovac i vodovod i kanalizacija kao investitori, kao korisnici ovoga projekta evropskoga, uporno odbijaju upravo ovu spomenutu nezavisnu stručnu reviziju provest. Jer kad bi se ta stručna revizija provela, onda bi u stvari ispalo nesumnjivo da su oni najmanje krivi. Oni su samo investitori. Krivi je izvođač, krivi je nadzor. I nama cijelo vrijeme stvarno nije jasno zašto se oni postavljaju umjesto da štite javno dobro grada Karlovca i proračuna i građana, oni se postavljaju maltene u poziciju glasnogovornika, izvođača i nadzora. I oni cijelo vrijeme štite nadzor i izvođače. Tako da nama je to potpuno neshvatljiva situacija zašto to rade, kada bi upravo ta nezavisna revizija pokazala da investitor jednostavno on je najmanje kriv. Oni su toliko krivi što nisu radili pritisak na nadzor, što su dopustili da im pukne u većoj ili manjoj mjeri 54 objekta i što na vrijeme nisu putem nadzora utjecali na izvođača. Ali sve ostalo u principu je odgovornost prije svega nadzora, a onda izvođača. Tako je. Cijela situacija i nemogućnost dogovora sa investitorom, gradom, dovela vas je do toga da slučaj prijavite Europskoj komisiji. U kojoj je on sada fazi? Prijava Europskoj komisiji ide u dvije faze. Jedna je politička, to smo napravili. Ured predsjednice Europske komisije smo obavijestili, ne samo mi, grad Ogulin, nedavno je dobio i grad Ogulin i mi smo dobili odgovor. I taj politički prigovor je prouzrokovao to da je počela Europska komisija raditi pritisak na Ministarstvo regionalnog razvoja, koje je mjerodavno, za provedbu europskih fondova, da izvrši unutarnje hrvatske revizijske postupke i ispita o čemu se tu radi. Politički to je odlično. Dakle, Europa sada radi pritisak na Hrvatsku. Druga stvar je pravne prirode. Mi ovih dana podnosimo upravo prijavu Europskom javnom tužiteljstvu. I to je jedna potpuno druga vrsta prijave gdje smo našli jako puno elemenata opravdane sumnje za zloupotrebu europskih sredstava. Tako da taj postupak će ići nezavisno od ovoga što Europska komisija radi prema hrvatskoj vladi. Između ostalog, na gradilište, odnosno u Zvijezdu, dolazili su i EU parlamentarci i drugi političari, saborski zastupnici. Zbog čega? Pa mi kada smo poslali pritužbu Europskoj komisiji, tada smo obavijestili sve hrvatske europarlamentarce u onom prošlom sazivu, kada je to i bilo. I neki od njih, mogu reći, pristojan broj njih nam se odazvao. Moram reći, iskoristiti ovu priliku i pohvaliti, neću navoditi ime. Jedna osoba od HDZ-ovih europarlamentaraca nam se javila, pokazala interes, poslala svojeg čovjeka u Karlovac i svojega tima i preuzela svu dokumentaciju od nas. Tako da ove prozivke za neko politikanstvo, zašto smo mi zvali Kolakušića, zašto smo mi zvali Sinčića, zašto smo mi zvali Piculu, prije svega nismo ih zvali. Ljudi su se sami, osjećajući odgovornost prema hrvatskim građanima, sami javili i normalno da smo ih mi primili na terenu. Međutim, moram reći, kažem, i jedna osoba, neću navoditi ime, od HDZ-ovih zastupnika je pokazala vrlo veliko zanimanje za što mi svi osjećamo veliku zahvalnost. Naravno da ta osoba nije mogla podržati možda na nekakav način kao ovi drugi, da je organizirala presicu u Zvijezdi ili slično, ali samo da je hrvatskoj vladi, da je kolegici ministrici rekla, kolegice, vi ste ministrica resora kulture, tamo vam je za vaše konzervatore pukla zgrada, da je ministru obrazovanja rekla ta osoba, kolega, veleučilište Karlovačko je uništeno, što mislite o tome? Da je premijeru rekla, šefe, šta se to dešava u Karlovcu? Ovi naši očito se ne snalaze u projektu aglomeracije, već ta intervencija jako puno pripomogla ovoj inicijativi. Tako da neko to prozivanje za politikanstvo je potpuno deplasirano i pogotovo iznoseći ove podatke koje mi imamo, dakle da su se uključili ne samo opozicijski europarlamentarci, nego i određene osobe iz kruga HDZ-ovih europarlamentaraca. Uključeni su političari, uključeni su mediji, osnovana je građanska inicijativa. I dalje nekako nije jasno, ne postoji rješenje, nemamo nekakve konkretne prijedloge, nekakvu viziju kako će se to razvijati i dalje, kako će se pomoći ljudima kojima su objekti oštećeni. Šta bi bilo da svega ovoga nema? Kako bi onda tek prošli? Kako je bilo kad nismo bili javno djelovali? Znate, jednostavno, mislim da su
ne samo grad, ali i građani su dosta uljuljkani u nekakvu svoju komociju, ne reagiraju kako bi građani trebali reagirati zbog uništenja svoga grada, svoje imovine. Ja moram reći, od 600 potpisa koje smo mi bili prikupili u nekakvih tjedan dana, 50% je bilo od ljudi koji nisu stanovnici Zvijezde. Znači, ljudi su se neki bili itekako zgrozili s time i simpatizirali. Međutim, moram reći da sav ovaj posao koji smo mi radili ovih, pa sad već skoro pola godine, je na nekakvih, pazite, desetak ljudi. To je, mi se izmjenjujemo, neki ljudi rade, znate, u državnim službama, nezgodno im je ići javno, ali obavljaju nekakav posao koji mi zadužujemo između sebe i to se radi. Mislim da obat taj način u kojem grad i naručitelj vodovod i kanalizacija odbijaju aktivno rješavati probleme, nije nam nikom jasan, znate, jer bili su izbori, recimo. Čovjek bi rekao da će oni se aktivirati, da će se prikazati i pokazati negdje, govorim tu o aktivnostima, kako bi to nekakva politička stranka trebala, da pomažu građanima, da reagiraju. Nije, to je sve tako nekako, gleda se da se zataška, da se ne talasa, ja recimo tako, a mislim da stvarno da je toga dosta. Mislim da je toga dosta, jer prevršili su svaku mjeru i moraju se, ja mislim da se moraju resetirati jednostavno na nekakav način, otkrenuti novu stranicu, idemo iz početka, idemo pomoći građanima, svojim građanima, Bože moj, svom biračkom tijelu, sugrađanima, i idemo napraviti reviziju, idemo vidjeti kako ćemo dalje. Kažem, ako ovaj izvođač sada ode, revizija je neminovna, jer svako ko će doći novi raditi mora znati što ga čeka. Tako da, eto, ja mislim da će sljedećih mjesec dana dosta toga će se odviti. Da. Evo, mi u medijima smo svjedoci da često šaljete nekakva priopćenja, upozorenja, fotografije. Je li sada ta komunikacija sa vodovodom i kanalizacijom isključivo preko nas, to nekako svojevrsno obračunavanje? Vi pošaljete dopis, oni odgovore i to tako ide s jedne na drugu stranu. A ne bih rekao, evo, neki dan me direktorica vodovoda zvala i obavijestila o nekim detaljima za Gambonovu, Bencetićevu i Draškovićevu ulicu, što vrlo cijenim, da imamo izravnu komunikaciju. Evo, jutro smo zvali naši aktivisti vezano za ove neprekinute radove na zatvorenom gradilištu, tako da ta neka izravna komunikacija stalno ide, ali ona je, da tako kažem, nemamo nikakvih pomaka po pitanju zaključaka. Dakle, mi drumom, oni šumom, jeli? Dakle, stalno se odbijaju prijedlozi građana i na kraju, u principu, dolazimo u jednu žalosnu situaciju da ćemo ih morati prisiliti zakonski prijavama, tužbama i sličnim stvarima da konačno počnu obavljati svoju javnu funkciju i zaštitu općeg dobra i javnog interesa grada Karlovca. Po vama, nekakva odgovornost u cijeloj priči, što je na Viku, što je na gradu, što je na samim izvođačima? Pa grad kao investitor, kao naručitelj poslova je trebao prije svega majstora svojeg, izvođača, obuzdavati i reći šta mi radiš u gradu. Kako je moguće da si mi razbio veleučilište, da si mi razbio Kamod, da si mi razbio 50-ak privatnih objekata, kako je moguće da ste razbili cijelu zgradu Karlovačkoj banci, kako je moguće da ste mi oštetili toliko objekata. Dakle, to je jako začuđujuće. Mi nemamo objašnjenja. Ja stvarno ne mogu razumjeti. To je kao kada biste doma pozvali neke majstore, recimo keramičare, da vam stave pločicu, oni vam razbiju sve drugo, i vodu i struju, i vi njih štitite. Dakle, tu je nešto vrlo neobično. Dakle, grad se tu nije doista postavio u funkciju zaštite javnog interesa i obustavio takvu nekvalitetnu izvedbu i zahtijevao promjenu tehnologije i da se otklone nedostaci. Dok nisu krenule naše građanske inicijative, gradonačelnik je sam vikao na sva zvona, na puna usta, je govorio radovi ne smiju stati, radovi se moraju nastaviti, građani se moraju malo strpjeti, moraju malo potrpjeti, evo da ćemo im, pa oni sad tvrdi da će dati do 49% građanima da si obnove te kuće koje su oni razlupali. To je apsolutno sramotna ponuda. Ja vam razbijem vašu kuću i onda ću vam dati do 49%. Šta to znači do 49%? Daću ti 12% troškova da popraviš moj kvar koji sam ti ja napravio.
Evo, nedavno je bio rebalans proračuna. Za 18 miliona eura je povećan gradski proračun. Od toga je 5,7 miliona bili izvorni prihodi grada od poreznih primitaka. I to je novac kojim je grad mogao potpuno nezavisno raspolagati. Koliko je gradonačelnik, on se hvali da je 120 tisuća eura namijenio za Zvijezdu za ovaj sramotni 49%-tni model pomoći. Mogli su nekoliko miliona eura, ne ulazeći sad u cifre, mogli smo svi zajedno sjesti za stol i raspravljati o tome koliko grad doista misli miliona eura uložiti sada za prvu pomoć stanovnicima Zvijezde. Pa u tih godinu dana od zadnjeg proračuna, pa više je gradski proračun prihodova od poreza, ljudi su više uplatili od 100 tisuća eura u proračun nego što im je on kao sad navodno velikodušno dao sa ovim izmjenama. Tako da nama je jako čudno i neshvatljivo ovo ponašanje naše gradske uprave i gradonačelnika kao prvog građanina. Gospodine Volner, dajte nam još malo približite kako žive stanovnici Zvijezde, oni koji su u njoj i oni koji su morali iseliti, imali ljudi koji su oštećenim objektima koji su možda opasni za stanovanje. Da, ja kako sam se preselio na Švarču gore, mislim, mi smo kao obitelj odahnuli. Djeca su, dok smo bili tamo, budila se u 5-6 ujutro. Imate jednu situaciju da čim izađete van iz svoje kuće ste u nekakvoj opasnosti od mehanizacije. Kompletan grad, znate i sami da su kompletan grad, nisu išli kako se mislilo da će ići postepeno pa rješavati određene dijelove ulice, nego su raskopali jednostavno cijeli grad. Konstantno imate prašinu u gradu, konstantno imate tešku mehanizaciju koje tamo nije mjesto, iskope koje nisu zaštićeni. Mi smo stvarno već bili kao stanari, ja sam bio izvan sebe. Ja sam tek shvatio kad sam se makao od tamo na jedno mirnije mjesto, da koliko je taj stres utjecao na mene. A ljudi to žive od listopada 2022. tada, tako. Kod moje kuće je prvi kop napravljen. I onda su se našli oni nekakvi, recimo, drvena cesta. Nakon toga su se ljudi oni počeli širiti na druga mjesta. I sada je kompletna Zvijezda gradilište. Ja ne znam ko to uopće može pratiti što se događa, jer je to intenzivno, na 5-6 mjesta se odjednom radi. Ljudi govore u gradu da nisu bili jako dugo u Zvijezdi. Ja ih molim ovim putem da dođu, da pokušaju doći sa točke A na točku B kako su nekad navikli. Ja mislim da to neće biti moguće. Ako im je prije trebalo 5 minuta, sad će im trebati sat vremena. Jer svaki dan se to nešto promijeni, nemate nikakvi niti objekt, niti čega. Kanalizacija je zdrobljena. To što u kanalizaciji teče po cijelom podzemlju u Zvijezdi, ne znam, mislim da ovoga... Kuće nisu spojene, kanalizacija teče u tlo. Da li je tu i zdravstvena ugroza? Gradski zatvor i nekoliko kuća svakodnevno ispumpavaju iz podroma. Pa što mislite da imate kuću u Zvijezdi u kojoj žive privatne osobe, gdje se svakodnevno ili svake dva dana 4 do 5 cisterni puni fekalija izvuče iz podroma? I grad i vik, niko od njih ne dođe i nađe uzrok problema. Znači, nešto se dogodilo s tom kanalizacijom kad se to događa i to ne uklanja. Pa to se traje već preko pola godine. Pa ne možete. Pa što smo mi to postali? Kakav smo mi to grad postali? Pa nemoguće je da se takvi problemi, krucijalni, fundamentalni problemi za nečiji život ne rješavaju. Čemu to sve onda služi? Ne znam, mislim, pitajte bilo koga, ali ja mislim da će biti jako puno tužbi za duševne boli, jer jamčim da su ljudi van sebe. Ljudi koji su oštećeni, koji su, mislim, mi između sebe komuniciramo i tako dalje. Mislim, ljudi su stvarno van sebe, ljudi više ne znaju šta i kako. Nema odgovora. Odgovora konkretnog nema, ne govorim utjehe, ali nekakvog, što se kaže, svjetla na kraju tunela, mislim, ne vidimo ga, da. Gospodine Mediću, šta onda preostaje, šta će inicijativa sada dalje raditi? A ništa, gledajte, mi sada, kao što sam rekao, Europska komisija je obaviještena, uskoro ovih dana se obavještava i Europsko javno tužiteljstvo putem formalne prijave.
Naš pravni zastupnik, odvjetnički ured iz Zagreba kojeg smo angažirali, traži na uvid sve dokumente. Dakle, mi imamo već sada glavni projekt, nemamo izvedbeni projekt, tražimo na uvid, tražimo ovu famoznu klauzulu, uopće cijeli ugovor o osiguranju. Ako su mijenjali klauzulu naknadno, te kad su počela oštećenja, onda su napravili krivično djelo, neko će odgovarati zbog toga. Teško je ovako unaprijed i bez papira govoriti. Odvjetnički ured će sada priskrbiti sve te papire i vodit će se sa jedne strane pravna bitka za ispravljanje svih tih nedostataka, a sa druge strane vjerojatno će europska tijela početi kopati svoje istrage i istraživati. Vidjet ćemo i pratit ćemo kako će se ta situacija dalje razvijati. Hvala vam na dolasku. Puno vam hvala što nas pratite. Hvala lijepo. Vama, poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.